U Kaštel Sučurcu jutro se dogodila nesreća na radu u kojoj je smrtno stradao muškarac. Bio je na skeli uz kuću, a nesreća se dogodila oko 9 sati i 25 minuta. Na mjesto događaja odmah su pristupili policijski službenici i osigurali mjesto događaja. O radnoj nesreći obavještena je dežurna zamjenica državnog odvjetnika i nadležni inspektorat zaštite na radu, te slijedi obavljanje očevida, poručuje policija. Prema svim informacijama, smrt je nastupila kao posljedica strujnog udara. Kao glavna tema Županijske skupštine našla se izgradnja regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. Projekt je to koji je trebao biti završen već odavno, a vlasti ga najavljuju još od 2005. godine. Skoro 20 godina poslije završava se prva faza projekta. I kroz vjesničko pitanje čuli smo nekakve nebuloze, ali činjenica je da prva faza regionalnog centra Lećevica je pri samom kraju, gotovi su objekti, gotove su sonde, gotova je odlagališne plohe. Sada, evo, ovih dana je studija, čuli ste, za 15 dana je već u obradi, na javnom uvidu. Nadam se da ćemo vrlo brzo riješiti tu studiju, jer moram reći, ta druga faza, ona je financijski zahtjevna i iznimno zahtjevna, ali ona fizički na terenu ne traži puno fizičkog rada, zato što je to su postrojenja uglavnom koja će sada već na izrađeni dio biti montirana u momentu kada se financijska, odnosno prođe studija financijska sredstva. Tijekom aktualnog sata vijećnici oporbe pitali su zašto komunalna infrastruktura do samog centra još nije završena. Pa trafostanica je gore otvorena, ima evo će godina dana brzo, sad negdje u 9. mjesec godina dana otvorena, gotova je trafostanica. Dobar dio prometnice, mi je nazivamo obilaznica Lećevice, je također otvorena, puštena u promet. Vodoopskrba je također došla do, evo, vrlo blizu, još je malo ostalo. Dakle, pratimo sve to skupa i nadam se da u zakazanom roku, dokle Karepovac, kako vi kažete, slažem se s vama, će izdržati da ćemo imati Lećevicu potpuno spremnu. Lećevica će, kaže župan, biti završena za 2 godine, naravno ako sve bude išlo prema planu. Znate, puno puta bih i ja pogriješio u samom roku. Vidite sami kojih problema imamo sa, ne mi, nego općenito građevinska operativa kompletno na gradilištima i vrlo teško je danas predvidjeti točan termin, ali mi još uvijek stojimo na onom roku koji smo tada govorili, a to je 2026. godina. Za oporbu ova predviđanja su nerealna, posebno stoga što su se rebalansom proračuna sredstva za centar u Lećevici smanjila za 500 tisuća eura. Također već je pisano i znamo da se mora ponoviti procjena utjecaja na okoliš i prilagoditi studija izvodivosti. Prema tome debelo se kasni sa realizacijom i prve faze, ne postoje osigurana sredstva za drugu fazu i evo danas na sjednici kada smo pitali konkretno da nam kažu koji je rok sada s obzirom na sva ta događanja, dožupan nam nije dao konkretan odgovor. Vrlo je teško zapovjerovati s obzirom da ne znamo još uopće niti kako će u konačnici projekt izgledati, da će to zaista biti gotovo do 2026. godine. Niti jedna lokalna zajednica u županiji još nije dosegnula propisanih 50% u selektivnom prikupljanju otpada i svi plaćaju penale. Proizveli smo 57 tisuća tona otpada viška, koje je Lećevica i da je završena ne bi mogla zbrinuti. Ako se nešto uskoro ne poduzme, mogli bi gledati napuljski scenario. To je vrlo moguće i mi smo upravo zbog toga već više puta ovdje na županiji tražili da se zapravo rade planovi za rješavanje eventualno tog scenarija. Jer je realno moguće da Lećevica neće biti gotova, da će se Karepovac ispuniti, da ćemo mi imati oko 160 tisuća tona otpada sa kojim nećemo imati gdje. To, dakle, niti jedno odlagalište u Hrvatskoj neće moći primiti. Prema tome, zaista bi bilo realno da imamo nekakav plan za izlaz iz te situacije, pogotovo s obzirom da smo turistička županija i da nam otpad na ulicama i u okolišu doista ne bi bio dobar za turizam. Jedna pretovarna stanica trebala bi se naći i na području Kukuzovca u Sinju, a sinjski gradonačelnik poručuje kako neće pristati na tu opciju. Na tom području vidi građevinsku zonu i stanove za mlade obitelji. Znači, oni su tu stavili pretovarnu stanicu, pa to more samo budale.
Mogu svat neke koji su prije 70 godina tu rekli da će biti odlagalište otpada, a ne mogu shvatiti da na tome području bude pretovarna stanica i kome je uopće palo na pamet. I sad bi ja treba potpisati nekakve njihove donacije kao gradu Sinj da mi napravimo neku cesticu do toj pretovarne stanice. A u biti ta pretovarna stanica će biti odlagalište otpada jer on tu Lećevcu neće nikad završiti. Nikad, evo dobro slušajte. A ovo je već sad pitanje za OLAF, za institucije koje upravljaju europskim sredstvima. Izgradnja kompostane bila bi brzo prijelazno rješenje za trenutni problem, kaže Kristina Vidan, a upravo Splitsko-dalmatinska županija nema niti jednu kompostanu na cijelom svom području. Tijekom županijskog aktualnog sata sinjski gradonačelnik Miro Bulj još jednom je potencirao problem autoprometa Makarska i autoprometa Sinj, dodavši kako je ovo gorući problem Dalmacije. Istaknuo je kako županija izdaje koncesije za prijevoz učenika i smatra kako županija ovaj problem treba i riješiti. Moji roditelji se boje za svoju djecu. Svaki dan gori autobus župane, to je poznato, tehnički neispravni. I nemamo organiziran, recimo, javni prijevoz iz Cetinske krajine prema Splitu koji je najavljen. Tako da svi koji radi u bolnici, brojni ljudi iz Cetinskog kraja iz drugih krajeva, ne mogu doći na svoje radno mjesto. I u javnom sektoru i u privatnom sektoru. A pošto je sad praznik, pošto je sad nema škole, ja mislim da je vrijeme da se raspiše novi javni poziv za dozvole, koncesije, što tiče i osnovnih škola, srednjih škola, i što se tiče da se riješimo jednom tog zločina koji radi Mate Junović, što tiče sigurnosti prijevoza učenika. Župan je još jednom istaknuo kako se organizirani prijevoz osigurava temeljem javne nabave. I temeljem javne nabave najpovoljniji ponuditelj dobije prijevoz. Ja kršiti zakon u tom segmentu neću. Hoće li inspekcije odraditi svoj posao i kada se dogodi incident ili utvrdi da onaj koji je aplicirao na javnu nabavu ne izvršava svoje obveze, nama poslati tu informaciju da to ne radi, mi ćemo temeljem inspekcijskog nalaza i reagirati. Što se javnog linijskog prijevoza tiče, on se dobiva na temelju dozvole za vršenje ovakve usluge. Koji na tom području Split, Sin i okolo Split je prevozio i dozvolu nekada imao autoprevoz Sin. Nisam ja taj, ani nijedna druga institucija osim grada Sinja koja je autobusni kolodvor u Sinju predala vlasniku auto, odnosno prometa Sin. To će trebati riješiti unutar grada Sinja. Ona je predala taj kolodvor vlasniku sadašnjeg kolodvora Sinja. Toga ste vi potpuno svjesni i znate da je tome tako. Što se tiče dozvole, ona je nastavljena funkcionirati kao što je funkcioniralo i dok je dozvolu imao autoprijevoz Sinj. Dok promet Sinj, odnosno taj gospodin, nije preuzeo linije od autoprijevoza Sinj. I te linije mi možemo samo intervenirati temeljem inspekcijskog nalaza. Inspekcijski nalaz još nije došao, a u slučaju da on bude nepovoljan, odluka će se revidirati. I s druge strane, koliko ja imam informaciju, vi ćete ovdje odgovoriti, da ima dijelom valjda i međusobnih tužbi između vas i tog novog vlasnika, odnosno prometa Sinj, i to podosta. A vjerujte, ja gospodina nikada u životu vidio nisam. Pa da imam, župane, na kraju da krenu od kraja, imam dosta tužbi, traži skidanje meni imuniteta, što tiče mora se skinuti, jer ovo što radi on građanima Sinja, Dalmacije, gdje prevozi je na razini pokušaja ubojstva i svi koji mu pomažu su oni koji pokušavaju ubojstva, sad izdao i kaznene prijave još za vrijeme Bajića kod uzurpacije kolodvora. Međutim, to je trenutno manje bitno. A u nastavku županijske sjednice kao točka dnevnog reda našla se i pripajanje stomatološke poliklinike, ustanove čiji je osnivač i vlasnik županija KBC u Split. To bi trebalo rezultirati smanjivanjem lista čekanja i pojednostavljenjem postupka naručivanja pacijenata. To je iznimno dobro. Ja ću odmah u startu reći,
Vidio sam neke natpise po medijima, a to je uhljeb, dakle, baš suprotno, nema više upravnog vijeća, nema više administracije koja je bila, nema ravnateljstva, ona će biti u sastavnom dijelu ravnateljstva stomatološke poliklinike na razini KBC-a, a zbog pacijenti, krajnji korisnici, čiji je nama najveći i primarni cilj, će biti potpuno na istom mjestu završiti usluge, isti zaposlenici, isti liječnici, s tim da će imati veći broj liječnika. Ujedno će se uštedjeti i dio sredstava iz županijskog proračuna. Ja moram reći da i do sada su decentraliziranim sredstvima iz resornog ministarstva sredstva dostavljana stomatološkoj kao i svim drugim zdravstvenim ustanovama. Ona razlika u povećanju plaće je bila na našem teretu, sad će taj dio postati dio tereta državnog financiranja. Nakon spajanja dviju medicinskih institucija i objedinjavanja djelatnosti dentalne medicine, organizirat će se rad u dvije smjene na dvije lokacije, i to u bolnici Križine te u zgradi starog rodilišta. Premijer Andrej Plenković kazao je u Briselu da očekuje usvajanje strateškog plana u čijoj izradi je sudjelovala i Hrvatska, izrazivši zadovoljstvo sadržajem tog dokumenta zato jer navodi teme koje su bitne za našu zemlju. Rekao je i kako očekuje da će čelnici država članica EU potvrditi imenovanje na vodeće pozicije u europskim institucijama. Prema očekivanjima, vijeće predlaže Europskom parlamentu da Ursula von der Leyen ostane ili ponovno postane predsjednica Europske komisije za idućih 5 godina, da bivši kolega Costa, donedavni portugalski premijer, bude predsjednik Europskog vijeća sljedeće 2,5 godine, a da Kaja Kallas, aktualna estonska premijerka, postane visoka predstavnica za vanjske poslove. Te su odluke donesene večeras i sa time smo praktički zaključili, uz raspravu od nizu drugih tema koje su bile aktualne, današnje Europsko vijeće i rad evo prije ove ljetne pauze. Premijera su pitali i očekuje li da će članovi EU parlamenta dati povjerenje Ursuli von der Leyen. Mislim da da, jer su svi ovi koji su tu dovoljni da se održi ta većina. Većina je, kao što znate, od 720 zastupnika. Da bi se izabrala nova predsjednica komisije treba 361. Kad zbrojimo pučane, socijaliste i liberale, onda je tu više nego dovoljno glasova, pa da jedan dio i ne glasa, mislim da postoji rezerve, ali u svakom slučaju bit će vjerojatno i onih zastupnika koji nisu samo iz ove tri političke grupe koji će podržati Ursulu von der Leyen. S obzirom kakav je mandat imala, kao što smo imali mandate vlade jako teške i komplicirane jer su to bili mandati kriznog upravljanja, tako je ona imala mandat na čelu Europske komisije i s obzirom na sve što se zajednički odradilo u interesu građana svih članica Europske unije i gospodarstava članica Europske unije, meni je drago da ona ima prigodu obnoviti taj mandat. Plenković je čestitao i Ukrajini na prvoj međuvladinoj konferenciji na kojoj su i službeno otvoreni pristupni pregovori s Europskom unijom. Druga tema koja je bila važna je bio dolazak predsjednika Zelenskog, s kojim smo razmijenili mišljenja o situaciji u Ukrajini, o daljnjoj potpori Ukrajini. Potpisani su i sporazumi između institucija Europske unije i Ukrajine u sigurnosnom pogledu. Naravno da su i zaključci reflektirali situaciju u Ukrajini i našu konzistentnu politiku podrške i političke i financijske i vojne, i to je također bilo očekivano. Nešto ranije, odgovarajući na pitanje novinara, premijer Plenković je kazao da je očekivana podrška SDP-a predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću, koji je najavio kandidaturu za novi mandat. Mislim da je to očekivano, dakle, išao je na izbore za Hrvatski sabor kršeći Ustav kao nekandidat, kao polukandidat, kvazi kandidat, nelegalni kandidat, teško poražen i on i SDP i ovaj Grbin koji je nestao praktički na onoj presici kad su se pojavili, ne znam točno kad je to bilo, prije 3 mjeseca. I sad valjda utješno želi ponovno biti ovo što je sada. To je tako kako je, da je sve u smislu političke korektnosti i uzusa uobičajeno. On bi se bio pokupio i sa mjesta na kojem je danas nakon kršenja Ustava i nakon teškoga poraza, ali nije, valjda mu je sad zanimljivo to ponovno biti na čelu, odnosno na toj dužnosti predsjednika Republike. Mi smo u svojim izborima, imamo unutarstranačke izbore 13.
Nakon toga slijedi rasprava o predsjedničkim izborima i sigurno da ćemo izaći sa kandidatkinjom ili sa kandidatom koji će biti jako dobar i koji sam uvjeren će pobijediti. Visoke ljetne temperature sugrađane su odvukle na plaže. U razgovoru s njima provjerili smo na kojim se plažama oni kupaju, koliko su čiste, kakva im je pristupačnost i koliko je udaljen parking od plaže. Ukusi su uglavnom različiti. Jeste li možda otvorili sezonu kupanja? O, nisam. Kada otvarate? A ja tamo oko 1.9. Da. I gdje se najčešće kupate, na kojim plažama? Ovdje na Bačvicama. Što je to posebno kod Bačvica? Jesu li čiste plaže, jesu li pristupačne? Pristupačne plaže i za moju dubinu i to nije duboko, za moje godine to je tako. To je Jadran je moja plaža. Da. Zašto se kupate baš tamo? Jesu li čiste plaže? Uredna plaža, lip kafić, popi kavu. Tako, baš ono. Kako je pristupačnost? I društvo pristupačnost. Ma ne volim ja puno ni falit, slično ni TV Dalmacija, ili onda će se skupi više svita pa izgubimo mi komod, znaš. Da. Tako da je bolje puno to i ne falit. Prve vode. Zašto biste predložili tu plažu? Za mene je blizu i hladovina, jer idem pješke. Kakve su plaže? Pa nisu dobre. Zašto? Već godinama nisu ni posipali pjesak, ni ništa uređivali. A što je sa parkinzima? Ima li se pristupačnost neka? Ima za parking, ali je sad velika gužva pošto žnjana nema. Ne, imala sam malih problema, tako da sam odustala ove 2-3 zadnje sezone, ali sad ću zato početi aktivno. Što mislite o splitskim plažama? Jesu li pristupačne i čiste? Ma ja mislim da jesu, ali je problem u tim koncesionarima i to, tako da malo ljudi su zasičeni više. Pa za Split nemam pojma, oko Marijana kažu da ima dosta mjesta. To sam jedino čula, ja se tu ne kupam, ja u Podstrani imam svoje plaže. Tako da. Što je specifično kod Podstrane? Kakve su tamo plaže? Ma plaže su čiste i dobre, ali gužva auto sa autima. Ko ne živi tamo, vrlo teško. Stvarno trebam uru i po do dvije da se vrati kad ode tamo. Kakva je pristupačnost plažama? Imaju li parking? Na velikoj plaži to i da, ima i to besplatan parking i tu je, zato je dosta Splićana dolazi tamo. Baš zbog toga, besplatan je parking, imaju tri kafića, restorančići i tako. Na Bačvica i Žnjan, kako kaj. Zašto baš te plaže? Zašto biste predložili nekom da ide se tamo kupati? Pa ne znam, iskreno, meni su te draže, pa eto, ne znam. Pa, jako dobro. Nema parkinga, ali tu je bus, promet Split, tako da eto. Ja bih predložio ovu Kašljune. Zašto? Zato što je idealna, moderna, uređena, ležaljke. To kompletno. Iako je riječ o subjektivnim doživljajima, nadamo se da ćete u nizu preporuka plaža za kupanje barem jednu pronaći za sebe. Navijača Hajduka oduševio je Gatuzov angažman te najava dolaska Ivana Rakitića i Edina Džeke, no klub im sada, 3 dana prije početka prodaje sezonskih ulaznica ili pretplata, u ponedjeljak 1. srpnja sprema neugodno iznenađenje. Naime, njihove cijene za novu sezonu bit će čak 50% više u odnosu na prošlu. Treba napomenuti da će cijene pretplata biti 12% niže za članove kluba. Iz Hajduka ovako značajno poskupljenje pravdaju time da prošle sezone nisu povisivali cijene ulaznica, iako je od tada udarila inflacija od preko 20%. Na Poljudu tvrde da je to njima značajno povisilo troškove organizacije utakmica, ali i uređenja prstena oko stadiona. Sada će navijači koji kupuju sezonske ulaznice značajno više doprinijeti plaćanju tih troškova, piše Indeks. Stomatološka poliklinika Splitsko-dalmatinske županije ide pod upravu KBC-a Split, odnosno resornog ministarstva. Na taj potez su se odlučili, kako kaže župan Blaženko Boban, i zbog bolje usluge pacijentima, kojima se neće ništa promijeniti što se tiče mjesta usluge, ali će moći imati više liječnika. Prijelaz se očekuje do kraja godine. U splitskom HNK očekuje nas baletna bajka Ljubav na prvi mjau, koja prati ljubav između dvije dalmatinske mačke, Cvite i Frane, i koje neodoljivo podsjećaju na nas ljude. Predstava je nastala na temelju kratkog romana Ja mjau te Dunje Kalilić, a koreografiju su radile Branka Čića Trumbić i Luciano Perić.
današnja je ljubav. Ljubav prema mačkama. Nije samo Bebi Lazanja ljubimac mačaka, nego smo i mi. Imamo ovde, to je baletna predstava, baš za djecu je. Tri mačka. Ona je kao fina mačka, kućna mačka, Cvita. Njezin zaljubljeni mačak u nju je Frane, ulični mačak, i Toreador Jozo, ali pošto je u Španjolskoj, pa je onda on Don Jose. I tu se sad odigraje cijela ta priča između njih troje. Predstava je već ranije igrana na Šibenskom festivalu, koji je jedan od razloga zašto se ponovno izvodi. Mi smo poslali novu lanske godine jednu predstavu Tri praščića, za koju smo smatrali da su baš onako idealni s obzirom da imaju i naratora. Međutim, nismo uzeti, pa smo se onda sjetili, onda ćemo baš sad iz Tišfeta, ovu koju smo nekad otvarali. Šibenski festival je za nas nije nikakva novina, jer mi smo već 24 godine bili svake godine, otvarali ga čak i u vrijeme rata, kad se Šibenski festival otvarao u zatvorenom prostoru u Košarkaškoj dvorani, tad smo imali predstavu Krik Pere Mioča, sedam ratnih slika, Zbjeg Vukovara, Tržnica, Djeca gladna, to ćemo sad iduću godinu napraviti i nadamo se da ćemo je ponovo ponoviti na Šibenskom festivalu. Na sceni je cijeli baletni ansambl. Cijeli je od najmanjih, od 6,5-7 godina, do danas glavne solistice koja je na maturi. Tematika je namijenjena za djecu, ali sve generacije mogu podjednako uživati. To je bajka, Dunja Kalinić je napisala, ovo je već druga izvedba koju mi imamo od nje, od njezine kao spisateljice. Prve lanske godine smo imali Kućicu, školjku, a ove godine su nam Ljubav na prvi mjau. Igranje kućne mačke Cvite bilo je zahtjevno. Pa u početku čak i ne toliko, ali pred kraj zadnjih dva tjedna su baš bile i naporne i teške i onako izmarajuće, tako da disciplina, biti svaki put na probi, davati sve do sebe, iako ponekad ono osjećamo da ne možemo baš sve dati, ali u principu to. Probe traju još od veljače. Ali smo zadnjih onako tri tjedna imali stalno svaki dan po onako 3 sata probe, što bi baš bilo iscrpljuće. Iako nije imala veliku koreografiju kao Tara, utjelovljenje Toreadora Joze za Luciju je bilo također teško. Meni su isto bile zahtjevne, iako koreografijom nemam koliko ima Cvita, ali imam dosta zahtjevnih pokreta, tako da stvarno mi je bilo umarajuće skakat. Kad se skače 3 ure nije lagano. Ljubav na prvi mjau obiluje fantastičnom glazbom, čarobnom koreografijom, ali i šarmantnom pričom koja će zagarantirano ponovno oduševiti male i velike ljubitelje teatra.